Od 3. do 10. travnja održat će se 18. izdanje najvećeg domaćeg festivala dokumentarnog filma Zagreb Docs. Posljednje dvije pandemijske godine Zagreb Docs se morao prilagoditi uvjetima, pa su se mijenjali termini i mjesta održavanja festivala. Ove godine manje više nastavlja se u maniri starog normalnog, a Docs se vraća na svoju staru adresu Capsule Boutique Cinema. U povodu još jednog izdanja Zagreb Docs-a i programu koji očekuje sve posjetitelje, gost nam je direktor festivala Nenad Puhovski. Dobro večer. Dobrodošli. Dobro večer. Evo, baš smo i prije nego smo ovako službeno pred kamerama krenuli razgovarati, spomenuli zapravo da živimo nekim posve nenormalnim vremenima. Imali smo ove dvije pandemijske godine, sada je krenuo i ovaj rat. Koliko on pomrsio račune konkretno vašem festivalu s obzirom na sastav žirije? Malo što kažemo, mi u Zagrebu jambrali. Mm-hmm. To je uopće jedan naš nacionalni sport. Mi se volimo tužiti, mi tako volimo jedne druge ujutru uz kavu, najprije sve što je loše. Mi dokumentaristi smo navikli na loše situacije, neočekivane situacije i mi kao festival smo zapravo vrlo ponosni da smo jedan od rijetkih festivala koji zapravo nikada nije otišao online. Većina festivala, malih, velikih, srednjih. Dobro, neki su čak imali prekid, čini mi se da je Motovun Film Festival. Da, su išli kompletno ona, recimo za FFI. Sarajevo je bilo više manje online. Dakle, mi smo bili tvrdoglavi u tome zato što vjerujemo da je festival druženje. I pokušali smo inzistirati na tom druženju, pa smo zbog toga micali. Mi smo bili skinuti 7 dana prije početka, tako da smo zapravo napravili u dvije godine, tri izdanja praktično. Kad me pitate da li nam je ova zadnja situacija, zapravo na neki način da, Irina Cilik, autorica koja je prošle godine svojim filmom otvorila festival, je trebala doći kao članica žirija Movies That Matter, to je nagrada koja se dodjeljuje filmu koji tretira ljudska prava. I jednostavno zapela je u Lavovu, ona se preselila sa 12-godišnjim sinom iz Kijeva u Lavov, tamo živi. I ona nam je poslala jednu poruku koju ćemo na otvaranju pokazati. Evo, vidim da sad ide jedan insert iz sjajnog filma Trenčis rovovi, francuskog autora koji je to napravio da je na način da zapravo, vi kad to gledate, to kao da iz Prvog svjetskog rata, ne iz drugog, iz Prvog svjetskog rata. Neki rovovi, neka tuga i jad, blato. I čini mi se da ljudi dosta zaboravljaju nešto što je tema tog filma i još nekoliko filmova na Docs-u, a to je da rat u Ukrajini traje od 14. ne mjesec dana, on traje godinama. Mi volimo nekako, to je valjda u ljudskoj prirodi, gledati optimistički, pa kažemo ok, rat je počeo prije mjesec dana, završit će za mjesec dana. Nažalost, to tako ne ide. U ovom trenutku sigurno se vodi bar 30 ratova u svijetu. Mi smo posve zaboravili Bliski istok, zaboravili smo Afganistan, zaboravili smo Siriju, sve to smo mi zaboravili i onda ćemo se jednog dana sjetiti. Mi, dokumentaristi, smo između ostaloga ti ljudi koji vas uz ostale stvari zapravo trebamo podsjetiti na to da postoje neki ljudi, neki događaji kojima se treba baviti i s kojima se treba pokušati identificirati i vidjeti šta je to zapravo. Jeste li vi primijetili u odabiru tema koji će biti i na ovom festivalu, koji su zapravo bili i ovih prethodne dvije godine, da sve ovo što nam se sada događa, a kažem, mi živimo zaista u nekim prilično izvanrednim vremenima, no tako intenzivno, snažni događaj koji su globalni, kojim cijeli svijet je zapravo uključen, utječu i na izbor tema kojima se dokumentaristi bave. I je li su onda u pitanju manje više nekakvi teški crni filmovi? Pa, ovisi kako se definira teško i crno. Ja ne bih rekao da mi smo ozbiljni. Mi nismo filmska industrija, mi ne dijelimo čuške, mi ne gledamo dubinu dekoltea, mi se ne bavimo tim stvarima, mi se bavimo nekom vrstom stvarnosti. Dakle, mi želimo ljude uključiti u zajedničko promišljanje sada i ovdje,
ali uvek na subjektivni način. Znači, mi nismo informativni mediji, mi niti imamo mogućnost tako brzo reagirati, niti imamo tehničke i ostale mogućnosti da to radimo. Mi jednostavno želimo kroz autorovu prizmu, kroz njegov ili njezin pogled, reći, ok, nešto se dešava, nešto posve osobno ili nešto globalno. Meni se čini da je važno da to podijelim s nekim drugim ljudima, sa gledateljima. Idemo vidjeti o čem se radi. Festival tradicionalno traje 7 dana. Koliko naslova, odnosno na koje filmove biste vi u toj ponudi velikoj, koje biste ipak izdvojili, koje ono zaista, zaista vrijedi pogledati? A to je ono pitanje Sophie's Choice, znate, to je pitanje koje dijete. Ima sigurno puno zanimljivih filmova. Film otvaranja je jedan film koji zapravo na neki način pokušava jednu stvar do koje je nama stalo reći, a to je da u svemu tome u čemu živimo, jedini izlaz su zapravo neke sljedeće generacije. Neki ljudi koji dolaze i koji će pokušati onaj svijet koji smo mi zeznuli, da ne upotrebim jednu drugu riječ koja se ne smije u eteru upotrebljavati. Ne samo moja generacija, nego sve generacije do sada stvorili smo jedan svijet koji je loš, koji je korumpiran, koji je siromašan, gdje ima bolesti, rata, svega toga. Dobro, neko će reći da je toga uvijek bilo u nekim intervalima. Da, uvijek je bilo i uvijek su ljudi tako preživljavali. Samo znate, to isto može biti sjajan alibi. Kaj ja sad tu mogu? Ne? Na nama je da vjerujemo da možemo. To je opet, ja bih rekao, u ljudskoj prirodi. I na nama je da klincima koji imaju neka pitanja kažemo pošteno da na ta pitanja nemamo odgovore. Da se ne pravimo da ih imamo. Film otvaranja Ljetne noći je film o jednom klincu od 6 godina i njegovom ocu. I o tim čudesnim pitanjima koja djeca još uvijek propituju, mi smo ih davno zaboravili. Jednostavno zato što se bavimo nekim takozvanim konkretnim životnim problemima. To je jedan krug filmova koje mi na Doksu imamo, koji se bavi mladima, koji se bavi djecom, koji se bavi njihovom budućnosti, budućnošću i njihovim problemima, što mi se čini da je važno. Tu je jedan film Godina vječne oluje, koji je zanimljiv zato što ga je radilo 7 autora, vrlo različitih i autorica, Omnibus, koji tematiziraju život za vrijeme pandemije. Ali na jedan zapravo vrlo osoban, zafrkanski, duhovit, malo manje mračan, malo drugačiji način. Mi jednostavno nismo željeli baš staviti težnju na jednu tešku temu, na samo Ukrajinu, na samo pandemiju, na samo potres. Uvijek smo to izbjegavali, opet za razliku od mnogih drugih festivala. Nego želimo reći, ok, svijet nije monokromatski, svijet nije siv. Svijet je u bojama, raznim bojama, možda su sve one tmurne, možda su sve tercijarne, pomiješane sa sivim. Ali one jesu različite i mi vam nudimo različite filmove, različite autore. Postoji niz filmova, postoji taj uspon, recimo, koji je bio, koji se bavi kineskim privrednim čudom, film koji se na neki način bavi tom fascinantnom, tim fascinantnim promjenama u Kini, koji je fantastično snimljen, koji je bio kandidat za Oscara, nota bene. Zatim imamo taj film Kuća od krhotina, koji je sad prije 2-3 mjeseca dobio nagradu za najbolju režiju na Sundance-u. Zatim imamo niz regionalnih i hrvatskih filmova, filmovi Devića, Lušišića i tako dalje. Dakle, jedan meni od 86 slijedova, pa sad treba to bogat podijeliti. Izbor, mi, ono što mi se čini da je važno, festival je mjesto gdje ljudi ne dolaze gledati jedan film. Festival je mjesto gdje ljudi dolaze na malo dulje vrijeme, pogleda 2-3 filma, sjesti između, popiti kavu, družice. I to je ono što mi i želimo. I diskutirati. Imamo 5 dvorana, nas u sreću opet. Imamo sjajne tehničke uvjete projekcije, imamo garažu, imamo kafiće. Sve tu. Tako da nešto blaže mjere.
blaže. Aha, to sam vidjela u najavi, mjere. Dakle, čisto za gledatelje koji žele ići, dakle, maske su obavezne. Samo i COVID, maske. A COVID potvrde neće? Ne. Za sada, koliko mi znamo, ne. Još smo tražili za svaki slučaj specijalne upute lokalnog stožera. Mislimo da ne, ali evo, ja ću vam iskreno reći, ja imam tu potvrdu za 3 cijepljenja od prvog dana. Niko me nikad nije pitao, uključujući bolnicu na Rebru. Da, mislim, niko da. Nikad. To je jedan od apsurda. Hvala vam puno, gospodine Puhovski. Želim vam, naravno, uspješan tjedan. Bogato je sam program, kao i uvijek. Znači, našim gledateljima pozornica od 3. do 10. travnja, 18. punoljetno izdanje Zagreb Doksa. Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala vama na pozivu.